Za nas je projekt vrlo važan, jedna prekretnica za metalsku industriju Varaždin. Radi se o projektu izgradnje nove proizvodne hale za ljevanje metala. Ovaj projekt vrijednosti 30 milijuna eura, omogućen i financiran od našeg 100% vlasnika Havle Njemačke grupe. 40 godina smo čekali ovaj trenutak. Radovi bi trebali završiti u 9. mjesecu sljedeće godine. Početak proizvodnje u novoj proizvodnoj hali je predviđen za siječanj 2026. Nedavno smo na našem području imali red veličine investicija preko 200 milijuna eura privatnog kapitala. Govorimo o tvrtki Knauf u Novom Marofu. Vrijednost investicije 120 milijuna eura. Trenutačno se već odvija jedan investicijski ciklus u poduzetničkoj zoni Kneginec vrijednosti preko 60 milijuna eura. Kad tome još dodamo ovu investiciju koja u prvoj fazi iznosi 30 milijuna eura, u drugoj još 30, a radi se o investiciji metalne industrije Varaždin, čiji vlasnik su sada Njemci. Mi se približavamo nekom investicijskom ciklusu privatnog kapitala od kojih 300 milijuna eura. To najbolje govori o interesu stranih investitora za područje Varaždinske županije.